Dobar dan i dobrodošli. Za početak najjednostavniji likovni element, točka. Od točkica stižem do sljedećeg likovnog elementa, linije. Kombiniram kratke linije i točkice i uzorak se mijenjaju. Dio papira prekriven tim uzorkom percipiramo kao pravokutnu plohu. Ploha je još jedan likovni element. Započinjem novi uzorak. Sličan prvom, ali malo drugačiji. Sada mu ovo djeluje kao dvije pravokutne plohe koje između sebe imaju negativan prostor. Djeluje nam kao široka linija između te dvije plohe. To je ono što ćemo danas istraživati. Vidimo veća ploha, manja ploha i pod navodnicima linija, odnosno taj prostor između njih. Sad gledajmo što danas neću raditi. Ako nižemo točke dovoljno blizu jedna za drugom, nastaje niz koji nam djeluje kao linija. I kad popunimo okolni prostor točkicama i crticama, ta prvobitna linija se i dalje primjećuje. Pošto ne želim da mi takve linije odvlače pozornost od samog uzorka, izbjegavat ću takvo nizanje točkica. Još nešto što danas neću raditi je ovo. Danas nema bojanja, samo uzorci koji nastaju kombinacijama crta i točki. Osim toga, izbjegavat ću i duže linije i više ću koristiti kratke crtice. Današnja tema je drvo i obično kad najavim da crtamo drvo, svi pomisle na ovakav pristup. Nema ništa loše u tome, ovo je sasvim dobar način crtanja drveta, ali danas ćemo stvoriti malo drugačije drvce. Vidjet ćemo jako puno točkica i kratkih linija i iskoristit ćemo odnos pozitivnog i negativnog prostora. Idemo. Kao i u većini slučajeva rad je započeo skicom. Olako sam skicirao obris drveta. Da bi više iskoristili kontrast crnog flomastera i podloge, radim na vrlo bijelom, glatkom papiru. Siguran sam da polako već primjećujemo na koji način ću izvesti današnji rad. Umjesto da crtam drvo kao u primjeru koji smo upravo vidjeli, koristim suprotan pristup. Ne iscrtavam drvo, u biti samog drveta se skoro neću ni dotaknuti, ali ipak će ovo biti rad čija je tema drvo. Stvorit ću odnos pozitivnog i negativnog prostora na plohi. Slažem kombinacije kratkih linija i točkica različite gustoće. Kad određeni komadić papira dovoljno gusto popunim, to percipiramo kao plohu, iako tu plohu nismo definirali crtom. Ona nema jasno određen vanjski rub. Nisam prvo flomasterom odredio obris plohe, pa onda tu plohu iznutra popunjavao, već dojam plohe nastaje malo po malo kako se razvija uzorak. Pomalo već primjećujemo ono što nam djeluje kao bijele linije između ploha. Pošto radimo drvo, ono nam djeluje kao da su to grane. Te, pod navodnicima, bijele linije u likovnom smislu predstavljaju negativan prostor. Njih nema. Pozitivan prostor u likovnom je ono čega ima. U ovom slučaju to su, pod navodnicima, plohe koje nastaju s uzorkom koji stvaramo. Ovo sad zvuči malo čudno, ali zadatak bi bio stvoriti sliku, odnosno crtež drveta, bez da u biti crtamo samo drvo. Započnimo s jednostavnom skicom i popunimo prostor oko drveta. Stvarajmo različite uzorke, mijenjajmo gustoću i općenito malo se poigrajmo. U pravilu, gušći uzorak djeluje zanimljivije i daje veći kontrast, ali ne treba cijeli papir pokriti gustim uzorkom. Ono što je zanimljivo je sam uzorak i taj odnos pozitivnog i negativnog prostora. Odnos između onoga što ćemo ispuniti i onoga što će ostati prazno, nedirnuto. Isti princip koji sam primijenio za krošnju koristim i za donji dio slike, za korijenje. U početku djeluje malo zastrašujuće sama pomisao da moramo crtati bezbroj točkica i crtica, ali nakon nekog vremena, pod navodnicima, ruka sama radi. To je nešto što smo već spominjali u lekciji o automatskom crtanju.
Pogledajmo kako drvce napreduje. Još točkica ili 2-3 i rad je gotov. Kao i uvijek, opustimo se, budimo kreativni, bit će sve ok. Sretno!